VBZ i Dr. Oz vam predstavljaju svjetske bestsellere s najboljim savjetima iz popularne TV serije. Vi, zauvijek lijepi, ljepota nije u manekenskom izgledu, nego u zdravlju. Vi, zauvijek mladi, živite duže, kvalitetnije i zadovoljnije. Vi, mršavite, na dijeti ste, Dr. Oz savjetuje kako ustrajati na putu do cilja. Vi, zauvijek lijepi, priručnik za unutarnju i vanjsku ljepotu. Donesite odluke koje će vam pomoći da izgledate, osjećate se i budete onakvi kakvi želite biti. Vi, zauvijek mladi, naučite kako biti zdraviji i sretniji. Čudesni dvotjedni plan doktora Oza pomoći će vam da održite svoju mladost i produžite životni vijek. Vi, mršavite, 99 najboljih savjeta doktora Oza pomažu vam da izgubite prekomjerne kilograme na jednostavan i zdrav način. Ovaj vodič donosi senzacionalan plan mršavljenja koji garantira 10 kg manje u samo 2 mjeseca. Bestselleri doktora Oza pomažu vam da ostvarite promjene kako biste mogli uživati u životu. Knjige po akcijskim cijenama. Potražite u svim VBZ knjižarama i u ostalim knjižarama.